Dobro večer kolege, zahvaljujemo se što ste se ovdje. Na ovaj način stavljen je međunarodni pečat na tamni dio istine o razlozima stvaranja i načinu djelovanja Hrvatske zajednice Herceg-Bosna, o dijelu ciljeva i o ulozi tadašnjeg rukovodstva susjedne Hrvatske u proteklom ratu. Namjerno sam kazao dio istine. Jer hrvatska politika i ona koja se kreirala u Zagrebu i ona koja se kreirala ovdje u Bosni i Hercegovini lavirala, predomišljala se, lutara, borila se sama sa sobom, imala dvije dimenzije, odnosno dva lica. Jedno lice je neuspjeli udruženi zločinački poduhvat koji je nanio strahovite patnje žrtvama, porušio sela i gradove i napravio gubitnicima i Bošnjake i Hrvate. Taj mračni projekat je kriv za sve upropaštene sudbine i nepotrebne smrti na obje strane. Drugo, svjetlo lice hrvatske politike je ono koje se borilo i izborilo za prestanak sukoba, koje se brinulo o protjeranim Bošnjacima i u vremenu rata, koje je omogućilo postizanje Vašingtonskog sporazuma i borbu postrojbi armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a rame uz rame do kraja rata. Sud se bavi ratnim zločinima i zločincima, dakle tamnom stranom stvari. Mi ćemo zauvijek pamtiti i zlo i zločince, ali želimo vidjeti prevagu i ostvariti saradnju sa svjetlom, civiliziranom stranom hrvatske politike i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Uvjereni da su Bošnjaci i Hrvati u stanju na istini, kao na čvrstom temelju, izgraditi buduće prijateljske, obostrano korisne odnose.